Stanje vodostaja na Rzavu za sada je zadovoljavajuće zahvaljujući obilnim padavinama koje su povoljno uticale na hidrološku situaciju. Međutim, s obzirom na to da će već od sredine nedelje uslediti period ekstremno visokih temperatura, očekuje se opadanje vodostaja. Zbog toga je neophodno vodu koristiti namenski i racionalno kako bi je bilo dovoljno za ljudsku upotrebu i sanitarne potrebe. Za sada je vodosnabdevanje sa Rzava neometano jer u sistemu ima dovoljno vode. Proticaj reke je 4500 litara u sekundi na profilu sa kog se voda uzima za snabdevanje građana, pa nema bojazni od eventualnih nestašica. Podsjetit ću vas da neka umanjenja, odnosno smanjenje isporuke radimo tek kada proticaj padne na 1400 litara u sekundi, dakle imamo tih nekih 3000 litara u višku. Dobra je hidrološka situacija, tako da ovaj prvi talas vrućine koji je najavljen u ovoj nedelji potpuno spremno dočekujemo. Ne očekujem da će biti bilo kakvih problema što se tiče vodosnabdevanja sa vodosistema RZAL. S obzirom na to da iz Republičkog hidrometeorološkog zavoda najavljuju temperature iznad 40 stepeni, sušni period uticaće i na opadanje vodostaja. Građani bi trebalo da vodu koriste odgovorno i racionalno, a nikako za zalivanje bašta, zelenih površina, voćnjaka i sl. Mi inače trenutno našim korisnicima isporučujemo negde oko 620 litara u sekundi, što je neko blago povećanje u odnosu na prethodna 3-4 dana, ali očekujem da će sve biti kako treba. Mora se voditi računa da se voda racionalno koristi, ovo je ipak voda za piće, ne treba tu vodu koristiti za navodnjavanje poljoprivrednih površina, za sve ono što nije neophodno. Znači, prvenstveno da vodimo računa da se radi o zdravoj vodi za piće, da imamo dovoljno vode za piće i za higijenske potrebe. Nenamenska potrošnja vode i nepovoljni vremenski činioci glavni su uzroci nestašice vode. Potrošnja vode u odnosu na godišnji prosek poslednjih godina veća je za oko 30%, dok u rubnim delovima grada zbog nenamenskog trošenja ume da bude i dvostruko veća.